poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli s druge strane. Danas smo sa vama jer imamo jednu iznimnu damu koju smo uspjeli ugostiti i na to nam je iznimna čast. Povodom petog veljače koji se provodi dan akcije Crvenih haljina. Želi se povećati svjesnost o moždanom udaru kod žena, a s nama je danas, kao što sam rekla, jedna iznimna dama, svjet, doktorica Svjetlana Šupe. Pa eto, dobro, dobro nam došli. Dobro vam večer, pozdrav vašim gledateljima i hvala vam na pozivu. Prvo vas pitan, kako ste? Hvala na pitanju, dobro. Malo ugužbano, ali dobro. Ali odlično zlate, to moram reći. Evo da pa da krenemo onda sa samom temom. Žene imaju loši ishod liječenja kod moženog udara jer zanemaruju simptome. Je li to zato što i zanemarujemo i sami sebe, a i od strane obitelji smo eto i više ovako zanemarene? Pa to je nažalost jedna činjenica koja opstoji i koju ovom našom akcijom javno zdravstvenom i edukativnom akcijom Dan crvenih haljina želimo ovaj, odmaknuti i odbaciti neke predrasude tipa da se E, možda ni udar ne može prevenirati, da se možda ni udar dešava starijoj dobi, da se možda ni udar ne može spriječiti, da se možda ni udar ne može liječiti, da se možda ni udar rehabilitacija nakon njega da traje, ne znam, šest mjeseci, a iza toga da je gotovo. To su sve mitovi koji današnjim suvremenim pristupima, bilo u prevenciji, prepoznavanju i liječenju najsuvremenijim metodama koje danas mi imamo raspolaganje, o koje se ne zaostajemo za onim što se radi u svijetu, možemo ovaj, i prevenirati i liječiti kada se možda ni udar desi. A ovo što me pitate za žene, da, nažalost je to točno. Iz nekoliko razloga. Jedan od razloga je aging populacije, a žene, znamo i svjesni smo, ipak doživljavaju nešto stariju životnu dob nego što to doživljavaju muškarci, pa im se iz te strane u starijoj životnoj dobi, kada su i neki rizični čimbenici, koji su i inače rizični čimbenici za razvoj moždanog udara prisutni, su češći u žena poput treperenja srca, fibrilacija, atrija i tako. Dakle, to je jedan od uzroka. Drugi od uzroka je zato što ženama je uvijek veći prioritet nešto ili netko u obitelji nešto još mora dijete do škole ili unuka još mu pripraviti užinu ili tako pa i zanemaruju simptome i znakove određenog alarma koji bi ih naveli da pravovremeno uh, prepoznaju moguće simptome i jave se u hitne službe i liječniku upravo iz razloga jer su i simptomi moždanog udara kod žena uz one tradicionalne, klasične, o njima možemo kasnije nešto više reći, imaju određene e, specifičnosti. I treći jedan od razloga je što žene e, češće žive same. Dakle, i nakon što se možda udar dogodi i kasnije ako proces i kada proces rehabilitacije završava i tako, one najčešće e, e, naknadna skrb je nešto ovaj, otežanija i više zakazuje u našim suvremenim uvjetima u odnosu na... Jer žena će se više skrbiti, recimo, ako suprug dobije moždani udar, nego što će e, suprug, pogotovo ako je to u nekoj poznijoj životnoj dobi u odnosu na ženu, onda je sklonija, sklonost veća institucionaliziranju i tako. I to su sve neki od čimbenika koji e, čine loši ishod od moždanog udara u žena. Koji su to najraniji simptomi koji možemo, prije ovih simptoma koji se zapravo kada se dogodi sam moždani udar i koliko je to zapravo bitno prepoznati ranije u samom naknadnom liječenju? Pa ja bih prije ovog e, samih simptoma mi, mislim e, za e, velik dio moždanih udara postoje rizični čimbenici koji mogu dovoditi do razvoja moždanog udara i čijem prevencijom, liječenjem ili izmjenom životnih navika i stila mi možemo uopće prevenirati i da dođe do moždanog udara. Gotovo 80% moždanih udara može se prevenirati. To nije mala brojka. I s te strane je tragično da još uvijek ovaj i tako veliki broj o, procjena je između pe, 14 do 16 tisuća ljudi godišnje, a od toga više od 60% žena u Hrvatskoj će dobiti moždani udar. Iz je peti, uzrok, je to. Pardon, prekijem, peti uzrok smrti u Hrvatskoj? To je peti uzrok. E, svaka peta žena će uz, umrijeti, ali je drugi uzrok smrtnosti u Hrvatskoj. europa je otišla jednu stepenicu malo dalje, treći je negdje. Mi mobili između drugog i trećeg ali nažalost još uvijek je drugi uzrok smrtnosti u, u populaciji dakle što je ova, a prvi uzrok invaliditeta što nosi objektivno i veliki i, i, i socijalni ali i ekonomski opterećenje dakle s te osnove je važno E, utjecati na rizične čimbenike, mijenjati životne navike, a onda ako se već simptomi možda nogudara počnu e, pojavljivati ih na vrijeme, prepoznati i reagirati. Neki od klasičnih, tradicionalnih i najčešćih, tako da kažem, simptoma možda udara e, e, objedinjeni su akronimom GROM. G. Kao govor, poremećaj iznenadni poremećaji u govoru, izgovaranju riječi, razumijevanju riječi i fluentnosti govora je jedan od e, mogućih prvih simptoma razvoja moždanog udara R kao ruka, slabost, iznenadna slabost ruke ili O kao oduzetost, oduzetost e, dijela lica, polovine lica, polovine dijela tijela. Polo, e, trnci u, polovi, u, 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 dje, u polovini tijela, e, iznenadne e, e, že, nagle nestabilnosti, to su sve jedni od najčešćih simptoma moždanog udara i zadnje u gromu, ono, minute su važne. Važno je brzo reagirati promptno, pozvati hitnu pomoć, javiti se liječniku. Zašto? Jer u, u jednoj minuti mozak izgubi preko 2 milijuna, pa u sekundi 2 milijuna neurona. To je strašno puno. U, u, u... Znači sekunde su zapravo i bitne. Sekunde su zapravo bitne. Sekunde su zapravo bitne da se može pravovremeno suvremenim metodama liječenja, to zovemo reperfuzijsko liječenje, bilo da rad, dajemo lijek kojim ćemo otapati tom, to zovemo tromboliza sa posebnim lijekom alteplaza, ali ima sada i novih generacija, ili da se endovaskularno što znači putem e, kroz stjenku krvne žile, uvode posebni kateteri i taj trombaspiriraj izvlači. To se zove mehanička trombektomija gdje se ponovo dovodi nutritijenti, u prvom redu krv naravno, ali kad kažemo krv, onda mislimo na glukozu i na kisi koji su bitni za funkcioniranje mozga. Znači, nada postoji da se može ovaj, oporaviti, Absolutno. ali zapravo je bitno koliko brzo na vrijeme reagirati. Koliko e, imamo minuta prije nego što nastupi to kritično, kritično stanje? Pa, eh, gledajte, ovisi i o uzroku moždanog udara, jer imamo i različiti tipova moždanog udara. Imamo taj takozvani ishemijski moždani udar ili infarkt mozga, kao što imamo infarkt srca, tako imamo infarkt mozga. Eh, Poznato je da infarkt srca naglo promptno stanje i da već sa bolovima u prsišu tako i kod infarkta mozga počnu se javljati trnci postupni razvoj slabosti kod nekih teških oblika, to ide naglo i promptno, ali to su alarmi. Tada je važno brzo reagirati i brzo transportirati. Drugi oblik moždanih udara su takozvani krvavi moždani udari u okviru koji imamo intracerebralno krvarenje, dakle krvarenje u moždani parankim ili nešto što zovemo subarahnoidalno krvarenje, krvarenje u prostore, likvorske prostore oko mozga i ovaj, ono je najčešće posljedica i vrlo često ga imamo gotovo kod mlađih ljudi, a još i češće kod žena, jer ima i određenu genetsku povezanost, ne sve, ali neki od oblika da, kada te krvožilne promjene, aneurizme ili arteriovenske malformacije puknu i zaliju krv, i u takvim situacijama možemo promptno reagirati jer imamo metode također endovaskularno da se ta, ajmo tako reći, puknuta krvna žila, promijenjeno puknuta, ta neurizmatska posebnim e, uređajima, zavojnicama ili endovaskularnim ljepilom, isključi iz cirkulacije i smanji danja ugroza. Naravno da rizici postoje već zbog krvi koja je u parenhimu, ali smanjujemo ono što zna ili reruptura. Ponovno, pucanje vrlo često e, preko u 50% slučajeva završava smrću. Ja sam imala 17 godina kada sam prvi put, nažalost, na sreću, kako bi se reklo, doživjela uh, svoj moždani udar jer mi se tlak spojio. E, bila sam cijeljna na suncu i onda sam rekla kako? Ja imam 17 godina. E, I hvala na sreću Bogu sam uh, imala ljude oko sebe koji su odmah došli, zvali Hitnu, odmah sam došla jer je doktor sam rekao da sam došla malo kasnije. Bilo bi teže, Evo. ali sam se iznenadila kako to da ja mogu dobiti da imam 17 godina. Iznenadili se inače mladi kod vas? time da su doživjeli tako nešto i mislite da zapravo su ljudi dovoljno osješeni da se to njima isto može dogoditi. Ovo mi je jako žao što čujem za vas, da ste već tako, vrlo mlada, imali jedno vrlo ozbiljno i ugrožavajuće životno iskustvo i da to je e, još jedan dokaz protiv mita da se možda ni udar dešava u starijoj populaciji. Činjenica kod mlađe populacije, mlađih ljudi, postoji neki drugi dodatni rizični čimbenici koji u odnosu na srednju i stariju populaciju su prisutni. Kod mlađih ljudi češće imamo neke prirođene promjene na stjenkama krnižila, ali je poznato i da kod djevojaka koji imaju policistične odvarje je česći rizik da se stvaraju promjene e, aneurizmatskog tipa, dakle ta proširenja, Ovaj, tako da ako kad u familiji neka od žena ima policistične ovarije i dobije krvarenje, onda znamo raditi i taj genetski probir ili mm -hmm. kćerima reći neka idu na neku od neinvazivnih metoda pretraga da na vrijeme možemo e, prevenirati i ako nađemo takvu promjenu, onda takve mlade žene liječimo elektivno. Dakle, ne onda kad se desi krvarenje, nego u tu promjenu isključujemo iz cirkulacije da spriječimo krvarenje. Kod mlađih ljudi također određene prirođene promjene na srcu, kao što je ona otvorena rupica na srcu, sam... foramen, foramen, ovale, ona nije rijetka. Međutim, e, kod nekih ljudi je simptomatska i onda kad je simptomatska ona iziskuje liječenje, najprije medikamentozno terapijom i tako, a onda u određenim situacijama ako je ona dovoljno velika onda ona iziskuje i zatvaranje, najčešće postavljanje posebnih kišabrančića, ajmo tako reći, da smanjimo rizike ponavljanja toga i neke dodatne krvožirne promjene upalne mogu dovoditi nešto što e, u jednom posebnom periodu života žene a to je trudnoća i posporođajno razdoblje dodatno su još izrađeni rizični čimbenici jer e, to je jedno prekrasno razdoblje u ženi ali i neke normalne promjene ono mi kažemo to je drugo stanje ali to drugo stanje i nosi svoje određene povećane rizike, povećan rizik od tromboza ili određene hormonalne promjene koje se tada dešavaju kod žena, povećavaju rizik za razvoj moždanog udara, pogotovo ako se desi ona preeklampsija kada raste tlak kod žena ili kada se pojavi gestacijski diabetes koji povećavaju rizike za razvoj moždanog udara koji e, i pogotovo jednako tako i u post nakon porođaja prva tri mjeseca, ti rizici postoje. Nešto što je važno naglasiti da kod žena koje su imale neke komplikacije u trudnoći, pogotovo eklampsi ili slično, taj rizik, povećani rizik za razvoj moždanog udara kasnije tijekom života ne smanjuje se, ne. on opstoji, mm -hmm. on ostoji. Dakle te žene su 80% povećanog rizika za razvoj moždanog udara kasnije tijekom života u odnosu na žene koje nisu imale takve komplikacije dakle važno je kasnije preventivno djelovati i kontrolirati se i Znači prevencija je vrlo bitna, koji su to čimbenici koji zapravo povećavaju rizik? Od, koje mi možemo eto ili promijeniti na koje... kao neke navike ili možda na vrijeme zaustaviti, spriječiti oko genetike, se ne bi sad upućala <laughs> genetika, genetika i neka je tamo di je. Ali, ali... Ova, što se tiče eto, nekih životnih navika osim stresa što možemo još napraviti. Poznati su oni tradicionalni rizični čimbenici koji povećavaju rizik. U prvom redu, to je povećani krveni tlak arterijska hipertenzija, šećerna bolest, povećani lipidi, pogotovo kolesterol u krvi, neke eh, povećanje rizik od tromboza, jel? dakle to su sve neke upalne promjene, to su sve e, nešto od bolesti koji povećavaju rizik ili promjena na koje možemo kontrolom, lijekovima ili izmjenom životnih navika utjecati. Od e, ponašanja, pušenje značajno povećava rizik od moždanog udara, pogotovo to kod žena koje imaju migrene i pogotovo ako imaju migrenu sa aurom i pušenje značajno povećava rizik od moždanog udara, može jednako tako i pušenje u trudnoći također. Zlouporaba droga, nazvalo živimo u vremenu u kojem živimo, također povećava taj rizik. Jednako tako i sederni način života spremalo premalo tjelesnog aktiviteta i tako značajan je čimenik rizik da pače svjetska zdravstvena organizacija preporučuje i prepoznala je a živimo sada i živjeli smo u lockdownu i svemu ovome, gdje je inače manje kretanja bilo moguće, ali e, e, preporučila je dakle, svjetska zdravstvena da najmanje 30 minuta dnevno aktiviteta značajno smanjuje rizik. Zato ne treba ni veliki sprava, ni veliki naprava, ni prostora, šetnja po kvartu ili vježbanje u, u kući, samo, određena samodisciplina u tome je nešto što je bitno, ali to je i odgovornost svamog čovjeka sprem sebe. Ko hoće naći načina, a bolje je spriječiti nego liječiti jer su zaista liječenja poslije dugotrajna. Točno. Koliko je Hrvatska zapravo pripremljena za takve neke situacije? Da li mi zapravo omogućavamo našim pacijentima da imaju dobru skrb? Mislite da mi možda malo zaostajemo za drugim liječnicima ili da imamo apsolutno sve? Pa... E... Mislim ja i radim u takvoj kući. Ja radim vručnjaka. na klinici za neurologiju kliničkog bolničkog centra Zagreb. Mhm. Staro rebro u je Šibenčanka, moj drag, <laughs> <po stilu. laughs> ovaj, Da, to e, nešto što smo mi uspjeli i zadnjih godina, zadnje desetljeće uz ove i stalno održavamo i tečajeve i postdiplomske i na našim e, edukativnim seminarima e, educiramo ljude iz ostalih kuća za brzu intervenciju u situacijama moždanog udara. Uspjeli smo da u suglasju sa hitnom službom kada imaju pacijenta sa simptomima za moždani udar da se aktivira takozvani crveni alarm. To je ono pred... pred pozivanje hitnih prijema u bolnicama i takav pacijent ulazi odmah žurno u program osnovne laboratorijske pretrage, odmah CT ako nema krvarenja. I ako je došao u takozvanom zlatnom satu do 4,5 sata od nastanka simptoma, ide se odmah trombolitičko liječenje, dakle intravenski. Uh, u situacijama kad je prošlo i više vremena, ali i onda ako ima simptome nečeg što mi zovemo lađ, veselo, okružen, dakle okluzija za štopanje velike krvne žile, radimo i CT angiografiju, dakle slikovni prikaz krni žila u mozgu i da detektiramo gdje je tromb, takav pacijent je kandidat za ovu mehaničku trombektomiju. To je e, sedam dana u tjednu, 24 sata ljudi, timovi se pozivaju u, u kuće u mom dežurstvu, evo zadnje koje je bilo u nedelju, u tri sata u noći, u tri sata u noći je tim bio i dolazio od kuće i radila se trombektomija. E, e, moji kolege sa klinike za neurologiju i klinike za interventnu radiologiju na čelu sa profesorom Radošem educirali su i ljude i u kliničkom bolničkom centru Split, klinički bolnički centar u Rijeci, klinički bolnički centar u Osiku, e, klinički bolnički centar sestre Milosevni se također provodi taj takav tip liječenja koji uključuje reperfuzijske metode i trombolize i trombektomije trombolizu može raditi svaka opća bolnica i to je ono što je bitno prema tome bitnu skrb pacijenti mogu dobiti u okvirima a to je mreža na nivou hrvatske a temeljem ovakvih naših i edukativnih postupaka ali i javnozdravstvenih akcija koje provodimo od čega je dan crvenih haljina jedan od. Mi smo u zadnjih nekoliko godina uspjeli da od 5% bolesnika koji dođu u takozvani zlatnom satu, ajmo ga tako reći za moždani udar, se sa tih 5% povećalo na 15% koji će dobiti pravovremeno pravu terapiju, da se smanje posljedice možda udara time invaliditet. Evo, to je ono što je bitno. Prvenstveno, ja vam se zahvaljujem kao žena, kao čovjek na svemu što radite za, za uh, tu edukaciju. Vidim da ste krenuli od samih doktora, pa onda ste... Plan ste napravili pa ste onda i javnost o tome obavijestili. To je vrlo bitno, kao što smo rekli na samom početku. Kolika je bitna potpora tvoje obitelji nakon što se dogodi možda njudar? Jer je teško sigurno za osobu prihvatiti da mora ponovo sve Mislim, znam većinom o težini od, se odlučuje. I kako mi, evo ako mi možete reći, osoba koja se nalazi u tom datom trenutku može s osobom koja doživljava možda ni udar razgovarati? Kako, se, kako postupati kao osoba koja je dok čeka hitnu da dođe? Mislim da je bitno umiriti. Mm -hmm. Mislim da je bitno umiriti i djelu, djelovati u tom smislu, smanjiti količinu panike jer to je stanje I saka znamo da potencijalne, se bitne... Potencijalne ugroze, ali nakon što to uočimo, primijetimo, on bitna stvar je tada alarmirati, zvati, obavijestiti hitni tim, reći simptome koje je i e, umiriti osobu koliko je moguće. Ako nam e, osoba e, počinje gubiti svijest, postavljati je u bočni položaj da ne dođe do aspiriranja, dodatne ugroze, jer koja može bivati to u situacijama, jer neki možda ni udari neke i oblici i sa tim, gubitkom svijesti dakle spriječiti ugušenje postavljanje u to i čekanje i u, u, u tom čekanju dok dođu e, hitna kažem jako je e, i senzibilizirana i profesionalno da se ide zaista po Gromu. nivou groma i crvenog alarma tako da kažem važno je da, da ovaj, e, temeljne podatke obitelj da koje je ljekove uzimala, ako je uzimala neke ljekove protiv razrijeđivanja krvi mm. ili ostalo, da ima već dakle da se smanjuje ovaj, vrijeme koje i čekanja na naknadne nalaze, ako je pacijent za proces trombolize, idemo bez čekanja. Ali, kažem, zato je bitno umiriti čovjeka i pripremiti sve ono što je moguće, dati informaciju timu koji će dolaziti ovaj. da zna mene informacije o bolestima komorbiditema ili kako su simptomi krenuli, da li je krenulo naglo, žestoko, postupno, da li je neki pacijenti dobiju na početku čak i epileptički napad, mm -hmm, jer, mm -hmm. pogotovo ako je to krvarenje u podlozi jer krv djeluje podreženo evo to je nešto što tada na licu mjesta se može ovaj, učiniti ali najvažnije je ponavljam odmah alarmirati zvati Postoji neka pitanja ko s kojima mi možemo utvrditi da sa sigurnošću osoba će dobiti možda ni udar ili barem da izgleda kao da će dobiti, a to je poput možete li možda pogledati lijevo, govor, pa eto možete vi navesti neke da bi možda evo. pomoglo gledati ali... Pa možete zamoliti osobu najprije kad što se tiče govora, da izgovori svoje ime ili da gdje stanuje ulicu. Dakle, neke vrlo jednostavne, banalne riječi, neka će vam se deci da ih ne može jasno no, ne? izgovoriti ali ćete istovremeno i kod neki, u nekim situacijama ćete imati osjećaj da vas osoba ne razumije Ko da pričate fa, francuski a ona ne znam, mislim da da, jednostavljujem. da je, to je takozvana senzorna faza ona vas apsolutno ne razumije to je alarm i ćete zamoliti osobu nek vam digne ruke ispred sebe ako jedna ruka počinje okretati se i pronirati ili e, e, mm -hmm oscilirati jač, znak alarma. Ako vam se tuži osoba da ima trnce, vidite da je obješena strana tijela, e, pogotovo litva, da se slina iz lica, to su znakovi alarma ili nagla nestabilnost, da tetura poput pijanca, znak alarma. Dakle, to, je, to su simptomi koje, ako je obitelj ili neko u, u, u prisutan. I se može dogoditi da, da neko samo na i ne zna u tom datom je. trenutku koje da. osoba ima. Da. Da. Inače prije bolesti, pa eto, dobre znati. Hvala na to što ste podijelili sa nama. Eto, uh, na početku smo spomenuli vaš dan Crvenih Haljina, što je zaista hvale vrijedan projekt. Vi to radite s vašim kolegama već četvrtu godinu. E. Kako ste došli na samu ideju? Znači, edukacije i rekli ste i sami, eto, poboljšali smo se, uspjeli ste spasiti mnoge živote i ja vam se još jednom na tome zahvaljujem. Pa, um, Dan Crveni Haljina je zapravo negdje uh, je prvi put uh, organiziran u Americi, još davne 2002. godine i pomalo je dolazio i u ove prostore, ali zapravo mi, profesionalci moje kolegice, Neurologice, počnem od profesorice Arijane Huzijan-Lovrenčić, pa onda profesorice Zdravke Poljaković, profesorice Majeroje Bedeković, moje kolegice Primarius Matijević i mene. Znači, žene su uzele stvar u svoje ruke. tako je. Tako je. Ovaj, zapravo iz svog vlastitog iskustva smo vidjeli da, da, da možda ni udar je zanemaran kod žena. Bilo po prepoznavanju, bilo po brzini javljanja, bilo po prevenciji. I to je bio motiv da takva jedna javnozdravstvena akcija krene i više i da se organizira na ovim prostorima upravo da se senzibilizira javnost, ali primarno žene, da vode više brige o svom zdravlju, prateći i kontrolirajući svoje rizične čimbenike, a kažem, uz ove tradicionalne, koje sam rekla, tlaka, povećanog šećera i ostalo, žene imaju taj spolno specifične rizične čimbenike, i neke od recimo prerani ulazak u menarhe kao i prerana menopauza su sami po sebi rizični čimbenici prestaje hormonalna zaštita kod žena u menor, menopauzi jer držalo se da su zredne zaštićenje to ne, ne, ne bi I to je vod. tako je jednako tako i uzimanje kontrece... nekontrolirano uzimanje kontracepcijskih tableta kao i hormonalne nadomjesne terapije nose svoje određene rizike i treba biti pod kontrolom oni imaju svoje mjesto i trebaju gdje trebaju biti korišteni ali pod kontrolom to je sve nešto što je bitno za naglasiti bitno je za naglasiti da ovakva osoba poput vas je itekako bitna i vaše kolegice ja vam se zahvaljujem na tome osim što vam crveno odlično stoji to je odlična uh, vijest i odlična edukacija i na tome vam se zahvaljujem ja vam želim uspješnih još milijun godina što se tiče dana crvenih haljina a i samog vašeg života i hvala što ste bili sa nama dragi moji gledatelji drage moja gledateljice slušajte svoje tijelo pazite na sebe i prevencija ona je zauvijek bitna uh, hvala što ste bili uz nas ostanite uz naš program i doviđenja.